Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pred vama je još jedno izdanje emisije Na dnevnoj bazi. Nasilje među djecom je u stalnom porastu. O tome danas razgovaramo sa doktoricom Gordanom Buljan-Flander, psihologinjom i ravnateljicom Poliklinike za zaštitu djece Grada Zagreba. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako je biti malo doma? Divno, svaki put je divno biti u gradu. U grad ste između ostalog došli da bi sudjelovali na jučerašnjoj tribini o nasilju. O tome ćemo danas razgovarati, no prije nego što se dotaknemo ove vrlo važne teme, pogledajmo prilog. U sklopu kampanje Nisi sam, ima nas još, na sveučilištu u Dubrovniku održana je javna tribina pod nazivom Nasilje nad djecom, stručnjaci sudionici ili zaštitnici u nasilju. Naglasak tribine bio je na problemima u obrazovnim ustanovama. Nadam se da će ova danas tribina barem jedan mali komadić nečega probuditi kod ovih slušatelja, posjetitelja, djece i građana, da za milimetar ili jedan mali postotak smanjimo daljnji porast ovog vršnjačkog nasilja koji se događa i dalje. I ne samo to, vršnjačko nasilje se danas nažalost i propagira, popularizira putem društvenih mreža kao nešto što je poželjno u društvu. Mi ovakvim tribinama i ovakvim kampanjama želimo reći ne i dislajkajmo nasilje. Na godišnjoj bazi Dubrovački centar za socijalnu skrb zaprimi od 5 do 8 prijava nasilja, no ističu kako je prava brojka zapravo puno veća jer u mnogim slučajevima nasilje ne bude prijavljeno. Ja moram istaknuti da evo treba nekako povećati svijest o tome da nije sramota zapravo prijaviti nasilje, niti pa zapravo i osoba koja se vrši nasilje treba malo smoći hrabrosti. Ono što je bitno da bilo ko može doći u centar. Dakle, i prijaviti. Dakle, svatko. Znači, nije bitno samo da to bude stručna služba, škole, policija ili ne. Dakle, to može biti anonimna prijava. Dakle, ne mora se ni potpisati, nego samo osnovne podatke o tome kad se nasilje dogodilo, gdje, ko je sudjelovao i to je to. Evo, to će biti nama dovoljno da započnemo sa postupcima. Nažalost, nasilje među vršnjacima posljednjih godina je u porastu, a sve su češći slučajevi nasilja na internetu, odnosno na društvenim mrežama. Djeca su dobila alat u ruke, internet, a nismo ih naučili kako ga koristiti. A internet je alat koji će nam poslužiti dobro ili loše o tome kako ga koristimo. Ako dijete sa 10, 11, 12 godina ima mogućnosti preko interneta raditi stvari za koje ne zna koja mu je odgovornost i ne zna koje će biti posljedice, onda ta djeca se zaigraju i nemaju nekad ni lošu namjeru, ali počine nasilje prema drugom djetetu. Upravo zato važno je djecu educirati te raditi na prevenciji. Važno je raditi s roditeljima, s nastavnicima, posebno s djecom, da djeca ne sudjeluju u širenju mržnje, da djeca stanu na stranu žrtve, da ne stanu na stranu počinitelja, to su takozvani promatrači. I to sve moramo raditi već od vrtićke dobi, jer djeca već od vrtićke dobi koriste mobitele, znači moramo ih naučiti kako pametno koristiti pametne telefone. Iznimno je važno rano prepoznati nasilno ponašanje kod djece. Naime, istraživanje je pokazalo da djeca koja su agresivna u vrtićkoj dobi imaju 4 puta veću šansu biti agresivni kad odrastu. Stoga je edukacija jako važna kako bi se nasilje među vršnjacima pokušalo spriječiti. Evo, pogledali smo prilog. Gledatelji sada znaju čemu se tu radi malo bliže. Pa recite nam za početak zašto imamo ovoliko puno nasilja danas? Pa ja mislim da su mnogi razlozi. Jedan od razloga je i to što su djeca zaista okružene nasiljem. Što mi odrasli njima nudimo nasilne heroje, jer kad imate neko nasilje koje se dogodi i među odraslima i među djecom, vrlo često kad se dogodi među djecom reagiramo tek kad dođe do ozljeda i fizičkog nasilja, a nasilna djeca, nasilne odrasle osobe dobiju naslovnice. Dijete koje je dobilo neku nagradu na natjecanju iz matematike dobije 3 reda na predzadnjoj stranici. Filmovi su puni nasilja, video igrice, a neka istraživanja pokazuju da roditelji danas s djecom provode dnevno 10 minuta. Znači u 10 minuta niti se ne stignu baviti uopće ničim, a kamoli time da odgajaju i razgovaraju s djecom što nasilje znači.
Između ostalog, nasilje među djecom je u porastu i zbog cyberbullinga, znači zbog mogućnosti elektroničkog nasilja, kada djeca mogu anonimno skriti se u svoju spavaču sobu i vrijeđati, ismijavati, lajkati, izrugivanje i ismijavanje nekog drugog djeteta. A ako mi djeci ne objasnimo što to znači, kako se žrtva osjeća i da je ono što nije dozvoljeno u offline prostoru, nije dozvoljeno ni u online prostoru, djeca naprosto i nemaju te spoznaje, nemaju tu zrelost i nemaju tu odgovornost. Kako prepoznati zlostavljano dijete s obzirom da se oni obično povuku u sebe, neće on to nikad priznati? Pa, nažalost, oni, upravo ovo što ste rekli, oni se povuku u sebe umjesto da traže pomoć odraslih, a nekad i kad pokušaju tražiti pomoć odraslih, odrasli na to ne reagiraju ili kažu toga je uvijek bilo i bit će, djeca su se uvijek tukla i dijete shvati da pomoć neće dobiti i onda se još više povuče u sebe, nasilje se nastavlja i dijete se osjeća manje vrijedno i osjeća se obilježeno. Mora da nešto sa mnom nije u redu ako se to stalno meni događa. I dijete s tom lošom slikom o sebi, s anksioznošću, depresivnošću ide dalje, u sljedeći, prelazi u sljedeći razred. Što se dijete više povlači, djeca koja čine nasilje postaju prema njemu sve više agresivna i sve više ga izoliraju. Tako da vrlo često se dogodi da dijete promišlja i o nekim autodestruktivnim radnjama, a nekad djeca to i učine, pa se zarezuju, pa pokušavaju suicid. Ja dugo radim, ja radim više od 30 godina i imala sam jedan značajan broj djece koja su išla nauditi sebi jer su smatrali mora da sa mnom nešto nije u redu kad se to meni toliko godina događa i onda ovaj život dalje više nema smisla. I zato sam dala naslov svom predavanju jesu li stručnjaci sudionici u počinjenju nasilja time što ništa ne čine ili su zaštitnici. Apsolutno bi trebali biti zaštitnici, a nažalost svojim nečinjenjem znaju biti sudionici. Evo, vidjeli smo da se prijavi samo 5 do 8 slučajeva nasilja, što je grozan podatak. Da. Mene je taj podatak jučer stvarno zaprepastio, jer ja sumnjam da je svako dijete koje je doživjelo nasilje bilo kod nas u poliklinici u Zagrebu, a sigurno ih toliko ima kod nas u poliklinici u Zagrebu. Jer ko k nama dođe? K nama dođe dijete kad već debelo ima simptome, kad već ima i poremećaj ili u ponašanju, ili u doživljavanju, ili emocionalne poremećaje, zato što je dugo, dugo doživljavalo nasilje, a nije dobilo pomoć od odraslih. Znači, ja sam sigurna da ima puno više nasilja, jer istraživanje koje smo mi provodili u suradnji s Hrabrim telefonom je pokazalo da svako treće dijete doživljava svakodnevno ili gotovo svakodnevno neki od oblika nasilja i to je istraživanje provođeno prije nego što je ovako cyberbullying bio, dakle nasilje preko interneta rašireno. Znači, danas je to sigurno i više. Znači, ako svako treće dijete doživljava nasilje svakodnevno ili gotovo svakodnevno, a samo ovaj mali broj je prijavljen, zaista se moramo pitati zašto ta djeca nama ne vjeruju. Zašto nam se ne povjere? Jer u tom istom istraživanju se pokazalo da 13 do 16% djece, tek 13 do 16% djece se povjeri nastavnicima. I kad smo ih pitali zašto se ne povjeravaju nastavnicima, odgovori su bili ne vjeruju da će se nešto promijeniti i boje se da će biti samo gore. I mislim da je to vrlo, vrlo važna poruka nama odraslima i ne treba govoriti samo o nastavnicima. Djeca mogu se povjeriti i pedijatru, liječniku školske medicine, ravnatelju škole, mogu u neku udrugu. Znači, bitno je da dijete zna da se može nekome povjeriti. Naravno da je prva linija nastavnik, razrednik, učitelj, pedagog, psiholog škole. Znači, prije nego roditelj? Roditelj je prvi. Roditelj je prvi. Sad govorimo o stručnjacima. Nažalost, roditelji, vrlo često mi roditelji kažu probali smo tražiti pomoć, dijete nam se povjerilo, ali naišli smo na nerazumijevanje i ništa se nije promijenilo. Dapače, nasilje se još i pojačalo jer škola, stručne službe škole nisu adekvatno reagirali. Postoji protokol o postupanju u slučaju vršnjačkog nasilja i taj protokol je vrlo jasan. U protokolu se predviđa da se obavijeste ostale institucije. Znači, prva institucija koju treba obavijestiti je Centar za socijalnu skrb. Mi smo jučer čuli da je to bilo, dakle, na prste jedne ruke, prebrojimo. Znači, ne obavještava se Centar za socijalnu skrb. A zašto treba centar? Zato što centar može ući u obitelj.
Škola ne može ući u obitelj, mi kao zdravstvena ustanova ne možemo ući u obitelj. I ako mi uđemo, ako centar uđe u obitelj djeteta koji ide treći, četvrti razred, čini nasilje prema drugoj djeci, pa i tom djetetu treba pomoć. Dakle, vidjet ćemo je li možda to dijete živi u nekim nasilnim uvjetima. Možda to dijete i samo doživljava nasilje u obitelji. Svakako i tom djetetu treba pomoći, ne samo žrtvi. I zato je bitno da škola reagira odmah. Odmah, ne kad dođe do nekih ozljeda ili kad nasilje toliko eskalira da se više ne može jednom manjom intervencijom nešto učiniti. Što učiniti u slučajima kada roditelji djeteta koje je nasilno pružaju otpor, kada ne žele priznati da je problem u njihovom djetetu, kada uopće ne žele surađivati? Upravo su to situacije kada treba povezati, kad se institucije trebaju povezati. Znači, ne može ni jedna institucija, ne može ni zdravstvo, ni školstvo, ni socijala sama tu nešto puno napraviti, nego se institucije moraju povezati. I upravo zato škola treba obavijestiti Centar za socijalnu skrb. Centar za socijalnu skrb ima određene mjere koje može poduzeti prema obitelji. Znači, dijete nije kazneno odgovorno do 14 godina i onda se poduzimaju mjere obiteljsko-pravne zaštite. Obitelj može biti stavljena pod nadzor. Obitelji se može naložiti da idu oni u tretman, da vode dijete u tretman. Dakle, centar nisu tete koje otimaju djecu i koje će izdvojiti dijete iz obitelji. Centar je institucija koja pomaže obiteljima. Ako obitelj dobije nadzor, onaj koji vodi nadzor pomoći će roditeljima kako se ponašati prema djetetu. Pomoći će djetetu da uspostavi bolju komunikaciju s roditeljima. Znači, škola se ne treba bojati obavijestiti Centar za socijalnu skrb. Ja to namjerno ne zovem prijavom. Jer ljudi misle kad kažemo prijava da je to odmah kaznena prijava i da se odmah oduzimaju djeca. To je obavijest. Zadatak je svih nas, stručnjaka, po zakonu. Ako primijetimo da se bilo kakvo nasilje događa prema djetetu, da obavijestimo nadležne institucije. Bilo da se radi o nasilju među djecom ili nasilju nad djecom, jer mi sami ne možemo ništa. Ja imam dosta iskustva u radu sa školama, jer kad se i dogodi nasilje, znaju me zvati da držim neke edukacije, da se razgovaramo kako postupiti. I ono što sam uočila, da škole često probaju zaista sve naprave unutar škole, što mogu sami. Razgovaraju s počiniteljem, razgovaraju sa žrtvom, razgovaraju s roditeljima. Premjeste iz jednog razreda u drugi, iz zadnje u prvu klupu. Ali to nije dovoljno. Nisu obavijestili centar, nisu uključili druge institucije i naprosto nisu mogli puno time, onda nisu puno ni napravili. Zašto je žrtva uvijek sama? Djeca koja počne nekakvo nasilje prema njoj obično privuku još veći broj djece oko sebe, a ta žrtva i dalje ostaje sama. Zbog čega se to događa? Zbog čega djeca nestanu na stranu žrtve, a ne samo... Ja sam jučer baš o tome govorila, jer je bilo jako puno djece na tribini, što me zaista i mladi, što me zaista veseli da su oni došli čuti. I spomenula sam izjavu jednog djeteta kad sam radila s djecom na jednoj školi i pitala sam što vi mislite, što bi pomoglo da onaj koji čini nasilje stane. Onda je jedno dijete, drugi, treći razred, reklo, pa kad bi se mi okrenuli i otišli, on ne bi, taj počinitelj ne bi imao publiku, pa mu ne bi bilo interesantno. Znači, djeca su i sama svjesna da su oni vrlo često publika i da su na pozornici počinitelji žrtva i da sama publika svojim prisustvom zapravo daje podršku počinitelju. I to je nešto što treba raditi s djecom, da ne trebaju biti promatrači, da ne trebaju biti publika, a ako već jesu tamo, da se trebaju stati na stranu žrtve. Ali to smo opet mi odrasli koji im trebamo dati primjer. Znači, ja uvijek kažem, ako se dogodi izoliranje nekog djeteta, ismijavanje djeteta, ruganje nekom djetetu pod satom matematike, nastavnik matematike bi trebao taj čas prestati pričati o jednadžbama ili već o čemu priča i odmah obratiti pažnju na takvo ponašanje, početi razgovor s razredom je li to u redu i pokazati da zaista se nasilje ne tolerira i da je stao na stranu žrtve. Dakle, mi smo odrasli modeli toj djeci. I onako kako se mi odrasli budemo ponašali, i djeca će se tako ponašati. Ja nikako ne bih htjela da zvučim kao netko ko proziva nastavnike.
Nastavnicima treba podrška. Nažalost, i nastavnici mi nekad znaju me nazvati na telefon i reći ja bih nešto želio ili željela reći, obavijestiti nadležne institucije, ali u našoj školi nije takav običaj, pa ne znam kako će se na to gledati, pa ne znam što će reći stručne službe, pa ne znam što će reći ravnatelj, da nam škola ne dođe na zaoglas. Onda im ja kažem, u svakoj školi ima nasilja. Ako pogledate rezultate istraživanja, svako treće dijete doživljava nasilje. Svakodnevno ili gotovo svakodnevno. Znači ima ga u svakoj školi. Ne može nijedna škola reći kod nas toga nema. Ali škola može reći, ok, u svakoj školi toga ima, idemo vidjeti što možemo napraviti. Idemo neke radionice sa učenicima, idemo edukaciju nastavnika, idemo zaista pokazati nultu stopu tolerancije, a ne da imamo ploču na ulazu u školu, ovo je nulta stopa tolerancije na nasilje, a djeca se ispod tuku, jedan drugoga ismijavaju. Drugo što mi se čini jako važno, na jednoj tribini, baš ovdje u gradu, bilo mi je postavljeno pitanje od strane jedne nastavnice, ako se dogodi cyberbullying izvan prostorija škole, je li to problem škole? Pa naravno da jest. Koje je to pitanje? Naravno da jest. Problem je svih nas ako se događa cyberbullying i mene koja živim u Zagrebu je problem ako se događa cyberbullying u Dubrovniku, pa idemo napraviti emisiju, pa idemo napraviti tribinu, pa idemo govoriti o tome, idemo djeci održati predavanja, radionice, da im kažemo što znači kad ti preko interneta ismijavaš, izruguješ, dijeliš neprimjerene slike. Što to znači za žrtvu? Ja sam jučer djeci prikazala slučaj jedne cure i djevojčice iz Amerike koja je bila izložena cyberbullyingu i koja je, pokazalo se, poslije istragom počinila suicid upravo zbog toga. Jer djeca često nisu svjesna do čega mogu dovesti njihove riječi. I zato je bitno da im to pokažemo ne samo predavanjima, nego i svojim ponašanjem, da pokažemo da ne toleriramo nikakvo ni verbalno ni emocionalno nasilje. Koja vrsta nasilja ostavlja najgore posljedice za dijete? Fizičko, verbalno, emocionalno ili cyberbullying koji je u porastu? Da, pa nekako je u zadnje vrijeme taj cyberbullying baš se pokazao kao vrsta nasilja koja ostavlja dugotrajne i teške posljedice, zato što u klasičnom nasilju uživo je publika 20-30 djece na igralištu ili u školskom hodniku. A u cyberbullyingu je publika neograničena. Jednim klikom dođe do stotina i tisuća djece neka informacija o djetetu. Isto tako, kod klasičnog nasilja dijete može otići iz situacije. Ode s igrališta, ode iz škole doma, ode iz hodnika u razred, a ovdje ne može pobjeći. Ovdje se događa 24 sata jer jednom što je na internetu, tamo je. Jednom što je na Facebooku, ostaje tamo, lajka se, dijeli se. I zato dijete ima koje je izloženo takvoj vrsti nasilja, ima manje osjećaj kontrole. Dakle, niti zna tko je počinitelj, niti zna gdje će stat i kako će stat. I sama ta ideja da počinitelj može biti anoniman, još više u djetetu povećava nesigurnost i osjećaj bespomoćnosti. I zato je važna suradnja s policijom. Jer policija može utvrditi s koje adrese i tko je to zapravo pokrenuo. I to je važno da djeca znaju da nisu anonimni, da policija jako lijepo radi taj posao. Mi izvrsno surađujemo s policijom. Evo ja radim preko 35 godina stvarno s policijom, sa odjelom za maloljetničku delinkvenciju. Imam sve ove godine sjajnu suradnju. I postoji red button, možda je važno za vaše gledatelje, postoji crveni gumb i na stranicama MUP-a, ima ga i na stranicama poliklinike i na stranicama hrabrog telefona, gdje se cyberbullying može prijaviti i bez osobnog odlaska na policiju, nego putem interneta. Je li najobičnije ruganje ili zadirkivanje se isto tako može okarakterizirati kao nasilje? Pa ukoliko je dugotrajnije, ukoliko ima namjeru da se počini šteta tom djetetu, onda se radi o nasilju nad tim djetetom i onda se mi odrasli moramo uključiti. Dakle, ne moramo se mi uključivati ako se djeca malo posvađaju, ako se djeca malo i pokoškaju, ali ako su ravnopravni. I to je ono što ljudi kažu, nasilja je među djecom uvijek bilo i bit će, djeca su se uvijek tukla. Ali to je situacija kada djetetu može objasniti zbog čega je sukob i dijete može izaći iz sukoba nakon obrazloženja. A ovo je situacija kada jedno dijete ili više djece
pokušava nanijeti štetu, emocionalnu ili fizičku ozljedu drugom djetetu, i kada, dakle, postoji namjera da se učini šteta, i kada to traje duže i kada nema razloga za sukob. I onda je uvijek žrtva po nečemu slabija. Ili je najmanje dijete u razredu, ili je novo dijete u razredu. Dakle, ili je dijete, nekad su se znali rugati djeci koja nose očale, ili je dijete koje ima prekomjernu tjelesnu težinu. Znači, uvijek je po nečemu žrtva ranjiva. Ako je drugčije od ostalih. Ako je drugčije od ostalih, ili je druge etničke skupine. I onda su opet bitni promatrači koji trebaju reagirati na način da stanu na stranu žrtve, a ne da samo promatraju i bojeći se da ne bi oni bili meta, šute. Tako da zaista treba ojačavati djecu i reći, i ako vi postanete meta, recite odraslim osobama, mi ćemo vas zaštititi, ali onda i zaista trebamo zaštititi. A ne, dijete nam se povjeri ili djeca nam se povjere, a mi onda sve držimo unutar škole, nećemo obavijestiti ostale institucije i nasilje se nastavlja. Onda dođu djeca 7. i 8. razred kad je puno teže intervenirati. I kad ta djeca koja su počinitelji već imaju smetnje ponašanja zato što ih se nije zaustavilo na vrijeme, nije se interveniralo na vrijeme i nije se ušlo u tu obitelj da se vidi što se događa u toj obitelji. Kako bi, recimo, trebao roditelj reagirati kad mu se dijete povjeri, poželi da mu se ostali učenici u razredu ruga jer primjerice nosi naočale? Što učiniti konkretno u tom slučaju? Da, u svakom slučaju djetetu dati podršku, tako da dijete može i drugi put reći ako mu se nešto tako dogodi, ne minimizirati njegovu tugu, ne minimizirati njegov osjećaj obilježenosti, manje vrijednosti, znači razumjeti ga da mu je teško što se to događa, razgovarati s nastavnikom i stručnim službama. U slučaju da škola ne poduzme ništa i ne zaštiti to dijete, roditelj sam može otići i na centar za socijalnu skrb, može otići ako se događa i ne, ako to dugo traje i ako se događa na način da zaista roditelj vidi da šteti emocionalno, mentalnom zdravlju njegovog djeteta, roditelj može i sam otići na policiju, može nazvati hrabri telefon. Dakle, roditelj zaista ima i zadatak zaštititi svoje dijete. Nažalost, ja stvarno imam jako puno iskustava s roditeljima koji nisu dobili pomoć u institucijama kad su je tražili, ali isto tako imam iskustava s roditeljima koji nisu odustali, jer ako ne dobiješ pomoć u školi, idi dalje. Idi dalje, ali nemoj ići dalje, traži da ti dijete tu povise ocjenu sa trojke na četvorku, jel? Ili ako... I ono što mi nastavnici često kažu, i ja se slažem s time, da roditelji učenika koji se ponašaju nasilno su vrlo često nesuradni. I ako škola ih ne može na neki način uvjeriti u suradnju, onda opet treba angažirati nadležni centar za socijalnu skrb koji ima neke ingerencije koje mi nemamo i oni imaju načina da obitelj stave pod kontrolu. Zadirkivanje među djecom, izrugivanje obično bude na nekakvoj materijalnoj osnovi. Ne možemo nikako zaboraviti slučaj Lidlića i sličnih stvari. Što činite kad vam dođe dijete i kaže, znaš mama, svi imaju ove tenisice ili ovu majicu, ja je nemam, hoćeš li mi je kupiti da me ne bi zadirkivali? Pa ja stvarno mislim da je tu bitno da roditelji ne podlegnu tom trendu ajmo svi imati ove tenisice, ajmo svi imati ove mobitele. S djetetom razgovarati koje su naše vrijednosti, koje su vrijednosti u našoj obitelji i baš je zaista važno s djecom razgovarati da mi u obitelji njegujemo neke druge vrijednosti. I naći neko dijete ili grupu djece koji imaju iste takve vrijednosti, odnosno te obitelji, tako da dijete vidi da nije ono jedino koje kupuje majicu u Lidlu. I svakako o tome obavijestiti razrednika, nastavnike, jer nastavnici mogu s djecom sjesti i o tome razgovarati. Mogu s djecom sjesti i raditi radionice. Djeca su divna. Koje su vrijednosti? Kad vi s djecom radite i pitate ih što vi mislite, je li važno imati, najvažnije imati taj mobitel, ili su važnije neke druge vrijednosti, pa većina djece će vam reći da su važnije neke druge vrijednosti. Samo mi trebamo djeci pokazati da mi do toga držimo i da ćemo podržati te vrijednosti. Ono što je kod nas problem je da sa 7 godina dijete prestaje biti dijete, postaje učenik. I onda kad je učenik, onda ima obveze, onda ga kad dođe doma pitamo samo što je bilo u školi, kako si dobio ocjenu i mi zaboravljamo da su to djeca s kojima treba raditi i na ovom aspektu. Kad ste spomenuli mobitel, kad je vrijeme da dijete dobije svoj prvi mobitel, jer vidimo sada da ga skoro svaki prvašić ima?
Pa da, tu nema jednoznačnog odgovora, pa da kažemo 7 godina, 10 ili 12, jer je činjenica da ga danas svaki prvašić ima, jer roditelji rade, rade ujutro, rade popodne, zarađuju da mogu preživjeti i nisu više u dva doma, tako da zaista ja mogu razumjeti roditelje koji žele imati pod kontrolom djecu i dogovarati s njima kako će ih dovesti doma, kako će doći doma, kako će ih netko od susjeda, prijatelja pokupiti u školi. Ali ono što bi bilo važno da svaka škola odluči na koji način će riješiti da djeca ne koriste mobitele pod satom. Hoće li oni uzeti na početku sata, vratiti na kraju sata ili će biti neki drugi način, ali da zajedno s djecom donesu pravilo da se pod satom ne smije koristiti mobitel i ako to zajedno s djecom donesu, djeca će onda to više i poštivati. Mi smo radili jedno istraživanje još 2013. godine o korištenju društvene mreže Facebook od strane djece od 4. osnovne do 4. srednje i dobili smo da djeca provode na Facebooku, samo na Facebooku, ne na ukupno na internetu, više od 3 sata dnevno i da 50% djece ide na Facebook pod satom. I to je pokazatelj koliko zapravo toj djeci treba ipak postaviti granice i postaviti pravila. Čini mi se da je to zadatak svake škole kako će oni to riješiti. A ono što se još pokazalo interesantno u jednom našem istraživanju iz 2017. da predškolska djeca budu ukupno pred malim ekranima 2,5 sata dnevno a radnim danom, a vikendom 3,5 sata dnevno i da jedan veliki broj djece ispod 4 godine ima mobitele. Što će djeci ispod 4 godine mobitel? I kad smo pitali roditelje zašto su im dali mobitel, rekli su dva razloga. Jedan je da ja mogu nešto svoje raditi da bude dijete mirno na mobitelu, a drugi je neću mu dati moj mobitel da mi ne troši bateriju. Znači da roditelji daju mobitel kako bi njima bilo lakše, što opet ne možemo osuditi roditelje da nekad moraju djecu zabaviti s nečim, ali to ne mora biti mobitel. To može biti i to mogu biti Lego kocke, to može biti i neko crtanje. I nažalost, često vidim kod nas u čekaoni kako cijele obitelji znaju dolaziti. 4 člana obitelji, svaki na svom mobitelu, uopće ne komuniciraju. I to mi se čini zaista da će biti problem. Kad govorimo o nasilju, nije lako biti ni roditelj počinitelja nasilja. Točno. Nije lako biti roditelj ni počinitelja. I baš je važno raditi s tim roditeljima. Ukoliko su nedostupni savjetovanju, ukoliko su nedostupni uvidu da dijete ima problem i ukoliko se boje da stručnjak sazna što se događa u njihovoj obitelji, tim je važnije obavijestiti daljnje institucije koje mogu, znači, vidjeti što se događa u obitelji. Ali je važno da toj djeci pomognemo. Ako su oni žrtve nasilja u obitelji, trebamo im pomoći. A ako su oni navikli na nasilnu interakciju i ne znaju drugačije, i vrlo često imate u školi djecu koja su agresivna zato što oni doživljavaju agresiju u svom domu ili zato što dobiju pažnju samo kad su agresivni. I to im je normalno onda. I to im je onda normalno. I onda idemo opet sankcijama samo na njih, a ne vidimo što je u korijenu problema, di je uzrok problema. Znači sankcije same kao sankcije neće puno napraviti ako ne riješimo uzrok problema. I opet je to još jedan razlog zašto škola mora kontaktirati s centrom za socijalnu skrb, jer oni vide što se događa u obitelji i kako će tom djetetu pomoći. Ponekad je potrebno da cijela obitelj ide u tretman, ponekad je potrebno uvesti nadzor nad izvršenjem roditeljske skrbi tim roditeljima koji se agresivno ponašaju prema svojoj djeci, pa djeca te interakcije prenose dalje na svoje odnose s vršnjacima i prenosit će onda dalje na svoje odnose s partnerima i na svoje odnose sa svojom djecom. Znači, ne samo zbog djece žrtava, nego i zbog djece počinitelja, jer to su samo djeca. Treba reagirati, odmah reagirati i odmah pružiti intervenciju i žrtvama i počiniteljima. Kad govorimo o nekim malo brutalnim vrstama nasilja, recimo pedofiliji, o kojoj se jako malo govori, osim što neki pojedinačni slučaj odjekne u medijima, koliko nje zapravo ima kod nas? Pa, ljudi su uvijek iznenade kad ja kažem brojke, ali znanstvena je činjenica da je svako peto dijete u cijeloj Europi, uključujući i Hrvatsku, seksualno zlostavljano do dobi od 14 godina.
Mi smo radili to istraživanje na hrvatskoj populaciji, na 4.500 djece. U svakom istraživanju je uključen i Dubrovnik i na našim školama ovdje radim. I dobili smo istu situaciju da je svaka četvrta djevojčica i svaki šesti dječak doživio neki od oblika seksualnog zlostavljanja. I onda su to djeca koja su u školi opet vulnerabilnija da doživljavaju nasilje zato što funkcioniraju iz pozicije žrtve. I ako obratimo pažnju na vršnjačko nasilje i ako razgovaramo s tim djetetom i pružimo mu pomoć, možda će to biti prilika da se dijete povjeri da doživljava i seksualno nasilje i seksualno zlostavljanje, i onda smo zaista pomogli tom djetetu. I ja bih uvijek rekla svim stručnjacima, nemojte zatvarati oči. Jer ako zatvorite oči i prema nasilju u obitelji, recimo seksualnom ili fizičkom zlostavljanju djece i vršnjačkom nasilju, onda ste sudionici u zločinu. Jer ako mi ne činimo, onda sudjelujemo u zlostavljanju. Ima jedan krasan plakat za koji je Hrabri telefon dobio nagradu. Jučer sam ga pokazala djeci. Ako samo promatraš, isto je kao i da sudjeluješ. I mislim da bi to trebala biti važna poruka i nama svima odraslima, jer svi smo odgovorni reagirati. Ako sam susjed pa vidim da se nešto događa u susjednom stanu, odgovorna sam obavijestiti, to ne moramo zvati prijavom, obavijestiti. Jučer je lijepo rekla ravnateljica centra, možete i anonimno obavijestiti, mi reagiramo u roku 24 sata. Obavijestiti, reagirati, jer djeca ne znaju i ne smiju govoriti o svojoj patnji. I ako mi odrasli nećemo biti njihov glas, onda ih zapravo prepuštamo samima sebi i sutra ćemo se pitati kakvi su nam mladi. Mladi su nam divni, kakvi znamo biti mi odrasli, jer zapravo niti ponekad, ne kažem uvijek, nećemo reagirati, pravimo se da ne vidimo, koji model pružamo, i onda se čudimo zašto su oni takvi. Mladi su krasni. Ja vam na Hrabrom telefonu imam 160 volontera, to su sve mladi ljudi koji volontiraju, koji subotom dolaze na edukacije, na predavanja, koji se javljaju na liniju za roditelje, na liniju za djecu. Dakle, mladi su divni, samo im treba dati šansu da se negdje i pokažu i afirmiraju i kroz neke pozitivne aktivnosti da razvijaju dobru sliku o sebi, i da to su mladi budući stručnjaci koji će, kad završe fakultete, po cijeloj Hrvatskoj širiti ideju zaštite djece. Ljudi uvijek iznenade kako to da zlostavljači ispadnu ljudi na koji nikad ne bi posumnjali, budu to prijatelji, susjedi, poznanici, čak i članovi obitelji, na koji način oni vrebaju svoje žrtve i kad mi možemo primijetiti da je riječ o nekakvom sumljivom ponašanju i njih i djece, jer oni očito jako vješto skrivaju. Jako je teško to primijetiti zato što su ljudi koji zaista, to su ljudi koji zaista vole djecu i oni znaju koju glazbu djeca slušaju, koje slikovnice vole čitati, koje crtiće vole gledati, koje igrice vole igrati. Tako da oni zaista, s obzirom da vole djecu, znaju se i približiti djeci. Dakle, na njima teško da ćemo nešto primijetiti. Uvijek je sve to obavijeno velom tajne, jer je dijete sram o tome govoriti, dijete se osjeća obilježenim, manje vrijednim, a kad postane svjesno što se događa, već se osjeća da je sudionik u tome i onda ga još više sram o tome govoriti. I zato je bitno da opet nastavnici, pedijatri, školska medicina, oni koji su prvi na liniji fronte, da i razgovaraju s djecom i da reagiraju i na neke simptome i znakove. Recimo, seksualno zlostavljanje ostavlja trajne i dugotrajne posljedice, ali vrlo često su to djeca koja su seksualizirana, jer su prerano pobuđena. Prerano su seksualno pobuđena pa pokazuju seksualizirana ponašanja. Pa ćete vidjeti dijete od 5-6 godina da crta kroz haljinu, kroz hlače spolne organe. To je nešto što bi nam trebalo stvarno pokazati da bi se mogli zabrinuti i vidjeti što se događa u toj obitelji. Razgovarati s djecom. Jako je bitno da djeca imaju informaciju. Informacija i edukacija štite. Razgovarati s djecom. Ako te netko dira po intimnim dijelovima tijela, a to su oni dijelovi tijela koje pokrivamo bade kostimom, ako netko traži da gleda tvoje intimne dijelove tijela, reci mami,
reci teti u vrtiću. Dakle, bitno je da djecu informiramo što se događa, naravno ne da širimo paniku, nego na djeci primjeren način, primjeren njihovoj dobi, da djeca, ako se dogodi da netko nešto pokušava u tom smjeru, da se djeca povjere. Jer kad ste spomenuli seksualno zlostavljanje, samo 10% seksualnog zlostavljanja se prijavljuje, 90% je neotkriveno. Znači, mi znamo samo za 10% djece koja su seksualno zlostavljena. I zato je bitno da djeci kažemo, reci, sustav će ti pomoći. Jer odgoda razotkrivanja od momenta kad se seksualno zlostavljanje događalo do momenta kad se osoba povjeri, svjetska istraživanja kažu, je 10 do 16 godina. Znači, dijete šuti i samo pati i ne govori nikome zato što opet misli da mu nitko neće pomoći. Ovo su jako bitne, jako važne teme o kojima možemo razgovarati uvijek do sutra. Nažalost, emisija nam traje pola sata. Hvala vam što ste bili naš gost i što ste izdvojili vrijeme za Libertas televiziju. Hvala vama na pozivu. Dragi gledatelji, bilo je to sve u današnjoj dnevnoj bazi. Čuvajte svoju djecu, pazite na njih, nemojte ignorirati njihove potrebe, pazite pogotovo na promjene u ponašanju, jer nasilje se ne događa nekome drugome. Ostanite i dalje uz program Libertas televizije, a sve aktualnosti dalje pratite na našim portalima Libero Portal i Glas Grada. Do iduće emisije, lijep pozdrav!